Doza vijesti. Pregled najvažnijih vijesti dana za 23. lipanj 2026. Hrvatska pod crvenim upozorenjem zbog ekstremnih vrućina. Državni hidrometeorološki zavod, DHMZ, izdao je crveni alarm za dijelove Jadrana, uključujući Rijeku, Split i Dubrovnik, zbog ekstremnog toplinskog vala koji će trajati do kraja tjedna i nastaviti se u prvoj polovici idućeg. U unutrašnjosti zemlje na snazi je žuto upozorenje, a od petka se očekuje porast temperatura iznad 35 stupnjeva Celzijevih. Posebnu opasnost predstavljaju tropske noći, kada se temperature neće spuštati ispod 25 stupnjeva, što otežava oporavak organizma. Meteorolozi upozoravaju na rizik za zdravlje, osobito za starije osobe, kronične bolesnike i djecu. Europa pod udarom ekstremnih vrućina, smrtni slučajevi i upozorenja diljem kontinenta. Europa se suočava s ekstremnim toplinskim valom koji donosi temperature iznad 40 Celzijevih stupnjeva i uzrokuje smrtne slučajeve, posebice u Francuskoj. Nekoliko europskih zemalja, uključujući Italiju, izdalo je upozorenja zbog opasnih vrućina koje se očekuju zadržati još nekoliko dana. Stručnjaci upozoravaju na sve veću učestalost i intenzitet ovakvih vremenskih ekstrema, povezujući ih s klimatskim promjenama i ističući ih kao ozbiljan zdravstveni i gospodarski problem za kontinent. Ovaj toplinski val zahvatio je široko područje Europe, od Španjolske do Njemačke i Italije, a temperature se približavaju rekordnim vrijednostima. Europa suočena s rekordnim toplinskim valom, znanstvenici upozoravaju na klimatske promjene. Europa je zahvaćena smrtonosnim toplinskim valom koji obara rekorde. Znanstvenici upozoravaju na posljedice klimatskih promjena i nedovoljnu spremnost infrastrukture za sve češće ekstremne vrućine. Meteorolozi su izdali upozorenja za Hrvatsku, naglašavajući povećan zdravstveni rizik od visokih temperatura, posebno za ranjive skupine poput djece i starijih osoba. Preporučuju se mjere zaštite, uključujući održavanje ugodne temperature u domovima, provjetravanje noću i izbjegavanje izlaganja suncu tijekom najtoplijeg dijela dana. Novi krvni test za rak prostate otkriva dvostruko više slučajeva. Veliko znanstveno istraživanje provedeno na 12.000 muškaraca otkrilo je da novi krvni test za rak prostate pokazuje dvostruko više slučajeva visokorizičnog oblika bolesti u usporedbi s postojećim metodama. Test je prepoznao 90% klinički značajnih karcinoma prostate, dok standardna PSA metoda otkriva 42%. Istraživanje je obuhvatilo muškarce u dobi od 50 do 74 godine. Crnci u dobi od 45 do 74 godine, koji imaju dvostruko veći rizik, sudjelovaće u nacionalnom programu vrijednom 20 milijuna funti. Obiteljska povijest bolesti također povećava rizik. Hrvatska večeras igra drugu utakmicu na svjetskom prvenstvu protiv Paname. Hrvatska nogometna reprezentacija večeras, u 1 sat po lokalnom vremenu, igra svoju drugu utakmicu na svjetskom prvenstvu u Torontu, Kanada, protiv Paname. Obje momčadi su izgubile svoje prve susrete, što ovu utakmicu čini iznimno važnom za obje strane. Hrvatska je favorit u ovom dvoboju, a očekuje se velika podrška navijača, uključujući brojne kanadske Hrvate. Izbornik Zlatko Dalić naglasio je potrebu za boljom defanzivnom igrom i većom koncentracijom u odnosu na prethodnu utakmicu protiv Engleske. Hrvatska nogometna reprezentacija traži pobjedu protiv Paname za prolazak dalje na svjetskom prvenstvu. Hrvatska nogometna reprezentacija večeras u Torontu igra ključnu utakmicu protiv Paname na svjetskom prvenstvu. Nakon početnog poraza od Engleske, vatrenima je potrebna pobjeda kako bi osigurali prolazak u nokaut fazu natjecanja. Utakmice će imati posebnu dimenziju jer će Luka Modrić odigrati svoju 200. utakmicu za reprezentaciju. Očekuje se velika podrška hrvatske zajednice u Torontu. Ukrajinski dronovi pojačavaju pritisak na rusku protuzračnu obranu. Ruski gradovi suočavaju se s rastućim brojem napada ukrajinskih dronova, što stavlja pod sve veći pritisak ruski sustav protuzračne obrane. Nedavni napad na Moskvu ponovno je ukazao na ranjivosti ruskog obrambenog sustava, prema analizi Deutsche Wellea. Elon Musk izgubio $350 milijardi u tjedan dana. Bogatstvo Elona Muska smanjilo se za rekordnih $350 milijardi tijekom jednog tjedna.
Gubitak je posljedica značajnog pada vrijednosti dionice Spacea, koji je uslijedio nakon izlaska tvrtke na burzu. Hrvatska bilježi značajan porast potrošnje struje zbog vrućina. Tijekom toplinskog vala koji je zahvatio Europu, potrošnja električne energije u Hrvatskoj porasla je za 17,76%. Ovaj porast, uzrokovan pojačanom uporabom rashladnih uređaja, svrstava Hrvatsku među zemlje s najvećim rastom u Europi. Veći porast zabilježile su samo Grčka, Crna Gora i Turska. Meteorolozi predviđaju nastavak visokih temperatura s mogućim dosezima do 43 stupnja Celzija na Mediteranu. Putin tvrdi da se Zapad priprema za rat s Rusijom i povećava vojne izdatke. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je da zapadne zemlje, predvođene NATO-om, otvoreno govore o pripremama za rat protiv Rusije i povećavaju svoje vojne proračune. Putin tvrdi da se te tvrdnje koriste za opravdavanje militarizacije, dok Moskva zagovara multipolarni sustav međunarodnih odnosa. Ruski predsjednik je naglasio da je Rusija spremna odgovoriti na sve vanjske i unutarnje prijetnje. Prema dostupnim podacima, gotovo 40% ruskih proračunskih rashoda trenutačno se usmjerava na vojsku, naoružanje i sigurnost. Hvala na gledanju. Pretplati se za dnevnu dozu vijesti i posjeti Doza News.